Dom kulture u Fužinama bio je mjesto radnje humanitarnog koncerta Srce za Matea. Prikupljala se u tom povodu humanitarna pomoć za liječenje 16-godišnjeg Matea Miletića, dječaka koji boluje od skolioze te je morao biti upućen na operativni zahvat u njemački Karlsbad. Jedna operacija je prošle godine napravljena u Zagrebu, međutim, ova dva operativna zahvata se ne izvode u Republici Hrvatskoj i doktori su predložili doktore, znači u klinici u Karlsbadu, to je blizu Karlsruhea u Njemačkoj, i postojale su varijante na temu, međutim HZZO odobrio troškove liječenja u iznosu ponude, znači bolnice u Karlsbadu, ali sa jednom stavkom da u toj ponudi mora Mateo sudjelovati, znači financijski jedan dio. Na dvije operacije koje su zajedno trajale ukupno 14 sati, Mateovo se zdravlje bitno poboljšalo. Počeo je proces rehabilitacije koji će završiti terapijom kod doktorice Vlaste Brozičević u Termama Selce. Dosta ljudi je podržalo ovaj projekt, prepoznalo ga i tu su pružili svoju ruku pomoći kako bi Mateu osigurali njegovo bezbrižno djetinjstvo. Sirotićeva ideja bila je organizirati jedan takav koncert, a onaj koji je bio zadužen za njenu realizaciju također govori o uspješnosti čitavog projekta. Osim nove glazbene manifestacije, mještanima Fužina bilo je drago da se mogu priključiti na popisu pomagača u zahtjevnom operacijskom zahvatu. A ideja je došla od Milorada Subotića koji me je zamolio za pomoć pri organizaciji, tako da sam mu uskočio u toj mjeri da sam mu pomogao naći prostor, pomogao sam mu ostvariti tu ideju preko naše općine turističke zajednice da se opće to može realizirati. Mateu su dosad pomagali mnogi, među njima je i Hrvatski nogometni savez, odnosno nogometaši Rijeke. Želimo mu brz i uspješan oporavak. Drži se, Mateo!